И поздрав за мои драги djevice, ovo će biti energije za februar, jeli? I nekako prva karta za vas je jedna karta koja kaže sove. E, sada ovo može da bude savjet karti, ovo može da bude neka situacija gdje, kao da u februaru, dvije sove mudrost razgovaraju, mudro dvije osobe razgovaraju na jedan jako inteligentan i mudar način, na primjer. Ovdje kao da nekako je karta koja kaže sove vide u mraku, kao da trebate da vidite nešto možda u mraku, jer drugi ne vide, sova vidi u mraku, nešto što je skriveno, je li kao da nekako otkrivamo nešto što drugi ne vide u ovoj karti ili je potrebno to da uradimo. Ovdje imamo mudre razgovore, voditi i obaviti mudre razgovore, napraviti te mudre akcije. Ovdje u ovoj karti nekako kao da imamo razgovor, na primjer, i sa nekim licem koje se razumije, na primjer, u neke zakone, kao da nam je potrebna neka informacija, na primjer, vezano za to. Nekako sove nam kažu, ptice, jel, kad kažu ptice, možemo također nekako i noćni razgovore, na primjer, razgovora, mnogo razgovora, čak nekako i telefonski razgovori koji mogu nekako da završe neku, na primjer, vezu iz nekog razloga, jeli, ali ovdje kad su sove u pitanju, onda kao da moramo biti mudri, nekako mudri u razgovorima, mudri u razmišljanju, savjetovati se. Moramo ovdje nekako mudrost, inteligenciju staviti u prvi red, u prvi fokus u februaru, kao da je potrebno da budemo inteligentni, kao da je potrebno da vidimo ono što se ne vidi, jeli? Ili možda da obavimo razgovor s nekim također koji je inteligentan, koji će nam dati neko dobre savjete ili tome i slično. Kao da nam karta na tako nešto aludira, jeli? Onda imamo novac okrenut na opačke. U februaru ili ćete imati neke izdatke ili trebate biti mudri, jer ovdje je mudrost. Trebate biti mudri glede novaca, glede trošenja. Na primjer, nemojte previše da trošite, nemojte da posuđujete, nemojte da nekako kao da je potrebno možda da štedite novac, jer će vam trebati tamo iza februara. Možda nešto iskrsne odjednom, na primjer, da moramo, jeli, platiti, kupiti i takvi neki izdaci također u februaru mogu da se desi za neki od vas, jer kao da novac ovdje manjka, ili će zamanjkati u februaru, ili morate dobro obratiti pažnju, biti mudri sa novcem. Nemojte platu potrošiti za dan, eto tako nekako to karta kaže, jeli, ili će biti nepredviđeni neki troškovi, na primjer, ili pozajmica ili nešto, kao da trebate obratiti pažnju na novac i kao da nećete obraćati pažnju na novčane sredstva koja imate, kao da nekako ovdje trebate obratiti pažnju novac, pare, novac, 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 morate o tom razmišljati, kao da je potrebno da o tom dobro razmislite. Ili ako ste nekako nezaposleni, na primjer, da obavite neke razgovore da biste dobili to nešto novo, neki novi posao, nešto. Sljedeća energija je dijete. Ovdje neki od vas kao da ćete nekako morati davati alimentaciju ili neće vam neko dati alimentaciju i onda nekako tu se morate savjetovati sa mudrim osobama, možda sa advokatom. E sada ova karta zasebno što nam još znači dijete, znači nam djeca, jel? Možda neki od vas dobijete bebu, možda neki od vas se bavite djecom u februaru iz nekog razloga, možda neki od vas, jeli nekako planirate vezano za djecu nešto, ili su ovo neki novi počeci u februaru, počinjemo nešto novo, dijete nam je početi nešto novo. Ili dijete što nam još kaže, kaže nam nemojte biti naivni, jer djeca su neiskvarena, naivna. Nemojte biti naivni u februaru, iz nekog razloga budite mudri, možda čak vezano i za neke financije, jer može nam značiti također. Uglavnom, ovdje imamo i nešto što se zove novo, jeli neki novitet, nešto novo. Prva tarot energija je jedna energija koja kaže učenost, davanje,
preispitivanje, fleksibilnost, možda više dajete nego što dobijate za uzvrat, jeli? Možda vaš partner daje još nekom pored vas, znači u ljubav. Uspjeh na materijalnom planu, to nam je karta koja kaže uspjeti na materijalnom planu, umanjuje nekako vrijednost loših karti. Ova karta to malo umanjuje, ove loše karte koje ovdje, na primjer, imamo. I uvijek je pozitivna jedna energija, ali sve će se odvijati u savršenom miru, karta kaže za neke od vas. Ovdje imamo emocionalnu stabilnost, usmjerenost na udobnost i posjedovanje. Neki od vas kao da ćete razmišljati o toj udobnosti i o tom posjedovanju, to je nešto što je materijalno, jeli? Ovdje imamo ustrajanost i neodustajanje od svih ideala u dobru i u zlu. Ovdje imamo jednu osobu koja je odana, ljubazna, sentimentalna, možete da budete vi. Ovdje imamo pobjedu, postignuće, nagradu, financijski rast, novi posao, darežljivost, promjene u pozitivnom pravcu, pozitivnost i raznolikost. U ljubavi, rekli smo, možda vas neko razočara jer ima nekog drugog s kim se bavi pored vas, ili vi dajete svima oko vas, a nekako za uzvrat ne dobijete ništa, jer sljedeća nam je energija tri mača pa tri čašice. U ljubav definitivno za neke od vas u ljubav ćete biti razočarani. Ili u nečemu drugom, jer ovdje imamo ta tri mača, tu razočaranost. U ovoj kad smo povrijeđeni od nekog, razočarani u ljubavi, ovo je ljubavni trokut ili nam se neko miješa u vezu. Nismo u ovoj energiji nasmijani, u ovoj energiji smo tužni, plačemo, nešto nam ovdje jednostavno neštima, jeli? I onda nam donosi tugu, nekako nam udara malo i na srce, jeli? Jer ovdje imamo probudeno srce, treba nam novo srce, kao da će to neki bijeli gavran ponovo srce da vam vrati, ali morate izgurati kroz ovu kartu. Ovo je karta razočarenja, ovdje smo nekako u svađi s nekim, vezano za porodicu, u ljubavi, s djecom, znači s kim god. Ovdje nisu lijepe nekako energije, ovdje nekako iz nekog razloga se osjećamo tužno, potišteno, povrijeđeno, na primjer, također. E sada tri čašice, možete biti povrijeđeni u prijateljstvu, možete biti povrijeđeni u ljubavi jer vaš partner nekako dijeli ljubav na sve strane, najiskrenije, niste jedini, jeli? I onda tu neko vam slama srce u nekom prijateljstvu, jeli? U ljubavi definitivno neki ljubavni trokut za neke od vas, ne mora da znači za sve. Ali opet ovdje to prijateljstvo, neko bi vas i u prijateljstvu mogao razočarati, na primjer, povrijediti, iznevjeriti, rastužiti u krugu prijatelja. Ovdje imamo jednog, tri ili više prijatelja, jel, s kim se tu družimo. Ovo je karta druženja, karta koja kaže izađemo s prijateljima na piće, na kafu, nekako družimo se, proslavimo nešto u osnom i proslave, zabave, pa nas neko pozove, na primjer, na proslavu, zabavu, pa se tu zabavljamo s našim voljenim, jeli, sa društvom i tako. Kao da ovdje neko u prijateljstvu ili u nekom druženju vas može također razočarati, najiskrenije. Tako ja to nekako vidim. Žao mi je što su ovakve energije, ali ja vam to moram pročitati onako kako jeste i nekako reći ono što jeste. Za neke od vas definitivno neko će vas nekako razočarati u februaru. E sada imamo jednog obješenog naopačke koji kaže boli patnja. Kao da ovdje imamo isto boli patnju, ovdje imamo isto boli patnju. Ovdje nam je najmanji problem... Ovdje nam najmanji problem predstavlja neki veliki teret. I najveća briga su nam ovdje financije. I u ovoj karti nam je također potreban i odmor. Neki od vas kao da ćete previše da se družite, lumpujete i trebate se naspavati, na primjer. Neki od vas trošit ćete previše novaca na izlaske i na druženja i tu će nam manjkati novac. Novac će manjkati ili ćete posuditi nekom od društva, je li tu neki novac, kao da nekako karta tako nam govori. Karta još da kaže, nenaučene lekcije se moraju ponavljati.
vi znate što trebate raditi, ali se ne možete oduprijeti nekoj apatiji, dosadi, neaktivnosti. Ovdje imamo unutrašnju borbu koja završava porazom. Ovdje karta kaže moguć umni poremećaj zbog nesposobnosti da se shvati stvarnost nesvjesnog. Ova karta trpi okove u psihičkom ropstvu. Ovdje imamo neko neodržano obećanje, neuzvraćenu ljubav, imamo neku izdaju, iskorištenu dobrotu, napetost. Ovdje neko može iskoristiti vašu dobrotu. To vam može jako teško pasti, udariti nekako i nekako na psihu, jel, da non stop o tom samo razmišljamo. Ovdje imamo neuzvraćenu ljubav, izdaju, iskorištena dobrota, napetost. Ovdje imamo, kad je pitanje za novac, uvijek je poraz. Nekako financije, pazite se za financije u februaru, to nam nekako oba dvije karte. Opet poruka, ista poruka kao i gore. Karta kaže nije znak lakog života. Nekako ovdje, kao da niste imali lagan život, neki od vas. Ovdje osoba nije spremna na borbu i nekako nedostaju joj vitalnost i zdravlje. Možda je neko od vas imao i težak period djetinjstva, na primjer. Ovdje moramo u ovoj karti biti iskreni sami sa sobom. I u ovoj karti imamo potrebu za materijalnim i nekako... Potreba za tim materijalnim kao da nam izaziva neku frustraciju također. Ali financije kao da će nekom zaista biti u februaru nekako ovdje ili problem, ili će vas neko iskoristiti, ili će te nekom posuditi neke financije i onda tako ja to nekako vidim kao da su takve tu energije. Ili, na primjer, neko iz vašeg društva može da ima problem sa financijama i ovdje nekom pritrči u pomoć, jel? Jer ovo je vitez koji pomaže. Ili će vama neko da pritrči u pomoć, ili ćete vi biti dobročinitelj i pritrčati nekom u pomoć, što će vas koštati da ostanete bez novaca, jel? I ovdje nekako čak imamo to razočarenje. Ili je neko u ljubavi zaista igrač, kao da imate... nekog igrača, definitivno za jedno od vas, ovdje imate nekog ko vas vara u ljubavi i to vam stvara, znači, haos u glavi na psihičkoj bazi. Jer ovo je karta igrač, biti igrač u ljubavi, neko se samo poigrava, jeli, neko samo ganja ono tjelesno i poigrava se. A osim toga, ovdje nekako imamo jednu kartu koja kaže... potrebna je neka hitrina, neka snaga. Znači, ovdje nekako kao da on ima sposobnost da nekako uvidi i objektivno sagleda sve strane nekog problema, jeli, da riješi neki problem, kao da je potrebno da nekako objektivno sve sagleda ako su neki problemi u pitanju, jer ovo je neko ko može da riješi probleme. Ovo može biti neko ko je plemenit, velikodušan, ima veliki neki smisao za pravdu, neko ko može biti romantičan, sentimentalan. Ova osoba prezire podlost i uvijek je na strani onog koji ima manje izgleda da uspije. Ovo može biti mlad, poslovan čovjek kojeg ćete uskoro sresti. A također može biti i najavane, promišljene i isitrene odluke. Pazite se nešto što je vezano za društvo, za druženje. Tako nam karta nekako savjetuje. Kao da morate pažljivo razmotriti o svim nekim narednim odlukama koje ćete donositi. Kao i svi drugi vitezovi, uvijek nam predskazuje neku promjenu, neki događaj koji pokazuje da trebamo djelovati. U ovoj karti imamo nekako i igrača i pregovaranje, lažni šarm, osoba koja je slatkorječiva, neko koji je spreman na rizik. Ovo je karta koja simbolizira snagu, hrabrost i moć volje. Kad se pojavi, upozorava na činjenicu da se morate osloboditi svoje hipersenzibilnosti,
i biti sluga vlastitim strahovima, afektima, kao da morate tu neke strahove, afekte, nekako da se riješite njih, jeli? Ovdje u ovoj karti imamo snagu da se othrvajemo svim negativnim emocijama. Kao da nekako najiskrenije ovdje ili ćete nekom dati novac, bit ćete nekako dobroćudni jer ovo je neko koji je pomagač, neko koji je iz vašeg društva, kao da možete da dadnete nekom jeli, novac pa se pripazite u tome da li će vam to uopće biti vraćeno, na primjer. Ili ovdje previše nekako ćete za društvo dati novaca, za prijatelje, za to druženje, za nešto, kao da ćete previše novaca da dadnete i onda nekako morate tu poduzeti neku akciju i sve to što ste uradili, uradite iz neke vaše, ne znam, dobrote, jeli, i prebrzo donošenje, prebrzom donešenom odlukom, kao da možete nekako imati problem sa novcima. Zato pazite nekako gdje trošite, zašto trošite, koliko ćete potrošiti i tako dalje. U ljubavi za jedno od vas, ja se nadam samo za jedno od vas ovdje, kao da partner ima zaista nekog drugog ili ste vi samo nekako tu s nekim igračem zaglavili u nekoj vezi u kojoj niste sretni, nećete biti nekako sretni jer vi ste s osobom koja dolazi samo povremeno, koja nekako želi samo ono što je tjelesno i koja nije postojana u vezi, koja je nekako igrač i ne znate s ovom osobom jeste li uopće u vezi ili niste i nekako može čak da se druži sa više osoba, da dijeli na dvije strane. Je li tu ljubav i to vam stvara ovdje veliki neki psihički, na primjer, teret. Također imamo i takvo značenje. Ovdje zbog nekog nepoštovanja, jer u ovoj karti vi dajete od sebe mnogo, a drugi vama jako malo. Tako da pazite i na te energije u februaru, ovdje u februaru. Nekako pazite se i u ljubavi za neke od vas i vezano za financije. Kao da dobro morate obratiti pažnju na novac. Kome dajete, koliko dajete, šta trošite, gdje trošite, s kim trošite i tako dalje. Nemojte da vas neko, da mu posudite novac bez kog ćete ostati, na primjer. E tako, ja to vidim, dragi moje djevice. Sretno i sve najbolje do sljedećeg gledanja.